Poštovani gledatelji televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua jedan je delegat u Domu naroda federalnog parlamenta i predsjednik Hrvatskog demokratskog saveza Ivo Tadić. Dobrodošli u intervjua jedan. Dobro večer i hvala na pozivu. Gospodine Tadić, osnovali ste novi politički projekat. Po čemu se on razlikuje od onoga iz koga ste izašli, iz HDZ-a Bosne i Hercegovine? Pa evo, kao što ste već kazali, mi smo u nedjelju imali utemeljiteljski sabor novog političkog projekta pod nazivom Hrvatski demokratski savez. Imali smo u Žepču, znači sjedište će biti u Žepču, imali smo negdje oko 500 što izaslanika, što gostiju. Cilj nam je, znači, naše djelovanje će uglavnom biti na prostorima Zeničko-Dobojske županije. Ovo kad ste kazali, po čemu će se razlikovati? U prvom redu možda je za nevjerovat, ali po demokratskom odlučivanju. Znači, mi ovdje unutar Zeničko-Dobojske županije, pogotovo općine Žepče, zadnjih godina jednostavno dužnosnici i članovi Hrvatske demokratske zajednice nisu bili u prilici da biraju, a kamoli da budu izabrani. Uglavnom, kad se govori o osnivanju novih političkih subjekata, većina lidera ističe kako će pokloniti posebnu pažnju mladim ljudima. I vi ste između ostalog najavili takvu jednu intenciju. Na osnivačkoj skupštini baš nismo vidjeli puno mladih. Pa ne bi se baš s vama složio. Najveći broj mladih, i tu je bilo sigurno preko 150 mladih, najčešće od 25 do 35-40 godina. Veliki broj mladih i veliki broj visoko obrazovanih. I to je bio ključni razlog zbog čega smo se odlučili na novu političku stranku unutar Zeničko-Dobojske županije. Nakon svih događanja, nakon naših unutarstranačkih izbora i svega ostalog, bio je strašan pritisak da formiramo jednu novu političku stranku unutar Zeničko-Dobojske županije kako bi pokrili kompletan prostor. Osim načelne borbe za mlade ljude, za njihov ostanak u Bosni i Hercegovini, šta Hrvatski demokratski savez može ponuditi u konkretnom smislu? Pa ja ću vam kazati konkretno kad spominjete mlade. Znači, mi smo imali do prije nekih 6-7 godina unutar Zeničko-Dobojske županije, nažalost, u vladi i na drugim mjestima skoro da nije bilo Hrvata. Bila je jedna korektna suradnja i u razgovorima sa našim ljudima, ja kao predsjednik županijskog i mladim ljudima, kazao sam im, evo, pogotovo u Žepču. U Žepču nema dovoljno prostora, godišnje se zaposli 10 ljudi, morate ići prema Zenici, morate ići prema Sarajevu. I zadnjih godina veliki broj naših ljudi je išao na natječaje unutar Zeničko-Dobojske županije i mi gore danas imamo bar 50 ljudi visoko obrazovani, koji su, znači, našli radno mjesto i ostali, što je najvažnije, živjeti u Bosni i Hercegovini na tim prostorima. U jednom intervju primijetio sam da ste kao posebno problematično sa stanovišta prava hrvatskog življa istaknuli dešavanja u općini Tešanj. Da, više puta sam naglašavao taj dio i nekoliko puta sam razgovarao dole i sa načelnikom općine i nekim dužnosnicima. Nažalost, dole unutar općinske administracije nema uposlenog nijednog Hrvata. Mi smo htjeli da u razgovorima pošalje se poruka da bar jedan, dva čovjeka uđu da nađu mjesto. Mi imamo, nažalost, čak i jednu nacionalnu policiju u Tešnju, što nije dobro. Ali evo, uglavnom, te probleme nadam se da ćemo u predstojećem razdoblju prevazići i zato svakodnevno imamo razgovore i ono što je za nas prevažno u ovom trenutku, mi danas sudjelujemo u vladi Zeničko-Dobojske županije. Iako moram kazati, zaista naši odnosi, kad je u pitanju Zeničko-Dobojska županija, a vlada Zeničko-Dobojske županije, ja sam bio predsjednik županijskog odbora zadnjih 8 godina, u tom razdoblju nismo bili preglasani. I to je za nas bilo prevažno, dogovarali smo oko svih projekata i oko svih zakona. Svaki put je bila jedna maksimalna uvažavanje i suglasnost od strane bošnjačkih političkih stranaka. Smatrate li se legitimnim predstavnikom Hrvata? Cinici bi rekli da su legitimni samo oni koji su u HDZ-u, pošto ste izašli iz HDZ-a. Ne znam, suvišno pitanje, da budem iskren, na zadnjim općim izborima ja sam imao 52% glasova,
Hrvatske demokratske zajednice. Imao sam najviše unutar svih županija od Neuma do Save. Kad su u pitanju nekakav moj legitimitet, i možete misliti, u Žepču jedna skupina koja je čak iz općine slala poruke da se ja ne podržim kao nositelj liste, kao predsjednik županijskog odbora. I o tom legitimitetu zaista suvišno je pričati, suvišno je razgovarati. Koliki je trenutni potencijal, da je tako nazovemo, hrvatske opozicije HDZ-u? Pa mi smo zadnjih godina unutar Zeničko-dobojske županije, u vrijeme dok sam bio predsjednik županijskog odbora, okupili smo tu opoziciju. Nije ona bila snažna, nešto značajnija je bila u Zenici HDZ i HDZ 90. Oni su otprilike polovili glasove i 30% je otprilike opozicija bila na usori. U Žepču skoro da nije bilo opozicije. Naš izborni rezultat je, odnosno naš maksimum je oko 12.000 glasova unutar Zeničko-dobojske županije i mi smo svaki puta izlazili skupa sa oporbenim strankama, drugim hrvatskim oporbenim strankama. Što ćemo napraviti? Ovo je baš za nas sada test da vidimo što ćemo napraviti na lokalnim izborima kako bi se pripremili za opće izbore u Bosni i Hercegovini za naredne dvije godine. Međutim, naše procjene i sve ovo zadnjih dana kako smo odlučili prije 3-4 mjeseca, kako smo ušli u ovaj dio, potpora na terenu je zaista za neočekivati. Evo sam ovaj skup, svi koji su bili dole, bili su na neki način, evo da kažem, oduševljeni sa odzivom, brojem ljudi, i mi smo čak u jednom trenutku zadnja dva dana nekim ljudima zamolili da ne dolaze jer smo imali problema sa smještajem gdje su maksimalni kapaciteti bili do 500 ljudi. Na osnivačkoj skupštini bilo je u statusu gosta nekoliko predstavnika političkih stranaka sa hrvatskim predznakom, između ostalog Republikanske stranke, HDZ-a, 1990 i tako dalje. Pomak. Jesu li to političke stranke sa kojima planirate suradnju, možda čak i na lokalnom nivou na narednom? U prvom redu opozicione hrvatske političke stranke bit će naši partneri. Želimo ostvariti iskrenu i maksimalnu suradnju sa tim političkim strankama koje su se uglavnom sve odazvale na ovaj naš izborni sabor. Kako će se Hrvatski demokratski savez ponašati prema Hrvatskom narodnom saboru i njegovim odlukama? Kad je u pitanju Hrvatski narodni sabor, ovdje postoji jedno pitanje svih pitanja, a to je, kao što znate, izbor izaslanika u Dom naroda, izbor člana predsjedništva. I to je okupilo sve Hrvate unutar Bosne i Hercegovine i sve političke stranke. I u trenutku kad se ovaj proces završi, mislim da će prestati potreba za Hrvatskim narodnim saborom. Znate, na prošlim općim izborima visoki predstavnik je donio odluku o izboru, načinu izboru izaslanika u Dom naroda. Da li je to dobro, da li je to pravedno ili nije, ne bi sad o tome. Međutim, mislim da je tajming bio odličan u vrijeme kada su završeni izbori navečer u 20 sati, tako da na taj način nije utjecao na izborni rezultat. I ostaje još ovaj dio oko izbora člana predsjedništva. Vjerujte da oko ovoga dijela mislim da je suvišno davati bilo kakve komentare. Mislim da predstavnici i međunarodne zajednice, ja pojedinačno sa prijateljima Bošnjacima i nekim kad razgovaramo, onda svi kažu da nije u redu da drugi nama biraju predstavnika člana predsjedništva iz reda našeg naroda. I mislim da je to pitanje koje bi trebalo završiti. I ja bih volio da se postigne dogovor, da se postigne konsenzus. I svaki puta vidjeli ste od Neuma, vidjeli ste prije toga kad je mijenjan statut grada Mostara, bio je postignut sporazum da će i taj dio ići u paketu. Međutim, svaki put kad dođete do tog dijela, onda se jednostavno stavi. Da li HDZ preko HNS-a drži apsolutnu kontrolu nad hrvatskom političkom scenom u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da ne drži preko HNS-a. Naprotiv, međutim, HDZ drži političku kontrolu na temelju broju ruku koju dobija od biračkog tijela. Međutim, ovo su baš i razlozi zbog čega postoji HNS i sve. Kad riješimo ova pitanja, izbora člana predsjedništva, evo spomenuli smo i Dom naroda, u tom trenutku će doći, vjerujte, do znatno značajnije opozicije unutar hrvatskog naroda. Da li u
nekom smislu treba reorganizirati rad Hrvatskog narodnog sabora prema vašim iskustvima kako bi i nakon završetka ova dva otvorena značajna pitanja za hrvatsko biračko tijelo HNS nastavio funkcionirati? Pa vjerujem da će se raditi u tom dijelu i to je sigurno, ali da će u tom dijelu Hrvatski narodni sabor će možda imati daleko manji nekakav politički utjecaj, a krenut će se ka nekim drugim segmentima. Da li u konfrontaciji lidera HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića sa američkom administracijom vidite šansu za opoziciju ili bi eventualne sankcije mogle dovesti do nekog novog homogeniziranja hrvatskog biračkog tijela oko HDZ-a Bosne i Hercegovine? Pa ja ne bih volio baš na takav način da dođe do jačanja opozicije ukoliko bi se desilo, ako se desi. Vidjeli smo, pratimo zadnjih dana putem medija da je strašan pritisak američke administracije vezano za ovaj Južni tok i plinovod. I ja očekujem da će se tu ovo je projekat koji gura američka administracija, Evropska unija i svi ostali, on se mora realizirati. A oko ovoga problema samog sjedišta, da li će to biti ovdje Sarajevo gas ili će to biti nešto u Hercegovini, nadam se da će se naći nekako rješenje. Kad govorimo o izmjenama izbornog zakona, šta je za vas prihvatljivo? HDZ-ov prijedlog s malim izmjenama, kako oni kažu, malim izmjenama načina izbora članova predsjedništva i delegata u Dom naroda, ili prijedlog trojke da se ide u ustavne promjene? Bojim se, kad su pitanje ustavne promjene, vi znate da je 2022. godine, da smo imali izmjenu izbornog zakona i tada je klub Bošnjaka pokrenuo vitalni nacionalni interes. I ovo je samo odugovlačenje. Koji je modul najbolji? Sa strane i Hrvatske demokratske zajednice, od strane HNS-a predlagano je ne znam više koliko prijedloga. Jedini razlog je bio i ključ, ono na što smo mi spremni, da se ne omogući da se ponovo, da ponovo drugi biraju Hrvatima člana predsjedništva. Ja u ovom dijelu i ovom prijedlogu koji je sad došao od strane HNS-a, od gospodina Čovića, ne vidim ništa sporno i mislim da je to dio rješenja. Međutim, ja se bojim, da budem iskren, da od ovoga ponovo neće biti ništa, da trojka, vidimo nakon svih razgovora poslije Laktaša i svega ostalog, ne vidim tu optimizma. Ali kažem, još jedan put napominjem, i u Neumu i onaj dio kad je se rješavao statut grada Mostara, bila su obećanja koja su na koncu i potpisana i od strane nekih ambasadora koji su pratili i vodili taj proces, međutim, evo, još uvijek je se stalo i tu smo gdje smo. Podržavate li tehničke izmjene izbornog zakona? Da, svakako, kad je u pitanju tehničke izmjene zakona i svaki puta na svakim izborima okrivljuju jedni druge i ja bi to najviše volio i svi mi, pogotovo iz Hrvatskog demokratskog saveza, jer smo mi to jako dobro osjetili na svojoj koži, gore na našim prostorima, Zemljičko-dobojske župe, gdje su evo naši iz Žepča, iz HDZ-a, šalju HDZ-u usore promatrače, 50-60 promatrača. Imate iskustvo, da tako kažem, takmičara u izbornom procesu. Šta bi prema vašem mišljenju trebalo hitno izmijeniti kako bi se bar djelimično vratio izborni legitimitet izbornom procesu? Kako bi se vratio legitimitet izbornom procesu? U tom tehničkom dijelu, znači počev od skeniranja listića, počev od otiska prsta, od video nazora i svega ostalog, mislim da su to neke osnovne tehničke stvari i da bi se to trebalo i moglo staviti pod kontrolu. Da li biste podržali promjenu načina biranja i funkcioniranja biračkih odbora? Da, mislim da ima puno nepravilnosti, da se načinom rada omogućava puno manipulacije i svega ostaloga, onda dolazimo i do ovog dijela oko samog središnjeg izbornog povjerenstva gdje ima jako puno primjedbi na taj dio, kako će to završiti u narednom razdoblju, vidjet ćemo. Mlada ste politička stranka, da li biste podržali prijedlog kakav smo čuli skoro od učesnika pregovora u Laktašima da se poveća izborni prag i na lokalnim i na općim izborima? Kad je u pitanju izborni prag, mislim da je ovaj dio za sad prihvatljiv.
za sad prihvatljiv. Međutim, mene muči neke druge stvari. Imamo na lokalnim izborima, imamo otvorene liste gdje sa 10% glasova možete. Međutim, kad je u pitanju državna lista, odnosno opći izbori, tad imate 20% da bi u preferencijama preskočili nekog drugog i tu je unutar jako teško. Liste. Unutar jedne liste. I on, mislim da taj dio, evo, velikim strankama na neki način odgovara, međutim, kad su u pitanju naši birači, moramo zadovoljiti njih da oni imaju mogućnost sa liste birat najbolje. Šta mislite o namjeri visokog predstavnika da nametne rješenja ukoliko ne bude dogovora domaćih političkih lidera? Pa mislim da to ne bi bilo dobro, ali mislim da bi se to moglo lako desiti s obzirom da ne dolazi do rješenja. S obzirom da dolazi rješenja na isti način kao što je se desilo za izbor izaslanika u Dom naroda. Prijedlog HDZ-a za izbor člana predsjedništva, da li je on na neki način favorizira samo kandidata HDZ-a ili ne? Pa u ovom trenutku da, s obzirom da HDZ dobija veliki broj glasova. Međutim, ono što sam rekao ranije, u trenutku kad riješimo pitanje izbora člana predsjedništva, u tom trenutku bit će i drugi kandidati i ovdje će utakmica biti potpuno otvorena. I mislim da neće favorizirati na ovakav način. Vi ste vidjeli zadnji puta kad je bila gospođa Borjana Krišto, imala je 175 tisuća glasova. To je otprilike maksimum hrvatskog biračkog tijela, a u trenutku da se zagarantira ovo kako je rečeno sa 5 županija gdje dobijete u 3 najveće, tad se otvara prostor i mogućnosti, tad ćete vidjeti unutar hrvatskog biračkog tijela da će biti daleko više kandidata. A da li bi to na neki način, to rješenje koje predlaže HDZ, diskriminiralo neke Hrvate u ostvarivanju biračkog prava? Pa dobro, dijelom diskriminira i nas unutar Zeničko-Dobojske županije, ali na ovakav način smo daleko, daleko više diskriminirani gdje zaista nemamo mogućnosti birati člana predsjedništva. Napustili ste HDZ Bosne i Hercegovine. Kakav je vaš odnos danas sa bivšim kolegama iz HDZ-a i sa predsjednikom stranke Draganom Čovićem? Pa često se čujem sa nekim od tih prijatelja, ali evo, još uvijek kad je u pitanju predsjednik Čović, nažalost, ne čujemo se, nema ni potrebe. Mi smo upozoravali na sve ovo da bi se moglo desiti predsjednik. Predsjednik je u tom dijelu tih sukoba koji su trajali 10, 12 i više godina pokušavao 4-5 godina da nađe rješenje. Na koncu je donio odluku, raspustio županijski odbor. Mislim da je tu napravio jednu veliku grešku. Povrijedio je veliki broj dužnosnika Hrvatske demokratske zajednice i mi smo krenuli nekim drugim putem. Ja sam u tom trenutku nisam ni razmišljao da idemo sa novom političkom strankom. Nakon formiranja vlade u Zeničko-Dobojskoj županiji i svega ostalog, sklonjanje svih naših hrvatskih pozicija koje su date nekome drugom. Napustio sam Hrvatsku demokratsku zajednicu, onda je krenuo val, vidjeli ste sa Zdravkom Malošević i drugi, i onda je došao taj pritisak od strane mladi. Od strane mladi koji već, evo, 5-6 godina ne mogu u Žepču stati na listu u nekim drugim općinama, da idemo sa novom političkom strankom, i rekli su moramo krenuti dalje, ne možete nas ostaviti. Evo, ja i Zdravko smo nešto stariji, politički iskusni, smatrali su da mi trebamo preuzeti stranku u ovom trenutku i tako smo i napravili. Mogu li hrvatske stranke bez HDZ-a konstruirati vlast od kantona do države? Pa, vi znate da je to bilo u jednom trenutku, ali ne želim se ni sjećati razdoblja. Imali smo vrijeme alijanse i platforme, što nikako nije dobro, ali mislim da unutar Hrvatske demokratske zajednice dolazi do ozbiljnih podjela i do sljedećih općih izbora. Situacija će biti sigurno daleko, daleko drugačija i na nivou države Bosne i Hercegovine. Kako biste ocijenili dosadašnji rad federalnog parlamenta u ovom sazivu? U ovom sazivu ste delegat u klubu Hrvata u federalnom parlamentu. Pa vidite, ovdje dosta je složeno. I mi imamo dva doma,
I svaki puta da bi imali parlamentarnu većinu, uvijek smo imali problema u Domu naroda parlamenta federacije sa 30 ruku sa parlamentarnom većinom. Međutim, sad se po prvi puta desilo da je ta parlamentarna većina jako tjesna u zastupničkom domu. I tamo neke stvari, evo vidjeli ste i sami, bojim se i ne da se bojim, nego one zaista ne funkcioniraju. Vidjeli ste, evo, kad su mi nismo, čini mi se, već ove godine imali smo, ovo je po prvi puta se desilo da nismo donijeli ni odluku o privremenom financiranju, po prvi puta je se desilo da donosimo proračun i to preko noći. Dobili smo proračun, noću u ponoć smo dobili na mailove proračuna, mi smo sutra imali sjednicu Doma naroda. Što znači da nije dobro i vidi se da unutar trojke, unutar druge parlamentarne većine s naše strane, uglavnom gdje to HDZ 90, da puno toga ne funkcionira. Možete li s pozicije delegata u klubu Hrvata Doma naroda reći postoji li parlamentarna većina koja garantira da izabrana vlada može provesti zakonske akte koje donese kroz parlament? Pa čini mi se da se ide od sjednice do sjednice. Evo, baš je tako i vidjeli ste, zato je se i sa proračunom čekalo i zato je se i sa proračunom desilo sve preko noći. Evo, mislim da je to u ovom trenutku, što će se desiti, mene ne bi iznenadilo da dođe možda i do same rekonstrukcije federalne vlade. Imate neku naznaku da se o tome razgovara ili pa, mislim, vi procjenjujete? Mislim da se u kuloarima nekim, međutim, moje su procjene da se može i to desiti. Ko bi prema vašoj procjeni onda formirao tu parlamentarnu većinu? Ponovo trojka, što će se desiti, Hrvatska demokratska zajednica, ali evo to su neka saznanja, da li će ući neko novih? Ne stranka za Bosnu i Hercegovinu, ne znam. Želimo surađivati sa svim hrvatskim opozicionim strankama, izjavili ste nakon osnivačke skupštine. Da li to znači da se u startu pripremate da budete opozicija? Da, mi se pripremamo u ovom trenutku da budemo opozicija, ali mi smo unutar Zeničko-Dobojske županije, mi smo pozicija. I ovo je po prvi puta da Hrvatska demokratska zajednica ne sudjeluje u vlasti u Zeničko-Dobojskoj županiji i oni su zapravo, mi smo, Hrvatska demokratska zajednica bila u vlasti, na koncu sve ono što su radili gore srušili su sami sebe i više u Zeničko-Dobojskoj županiji skoro niko od političkih predstavnika nije htio sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Mi smo ušli, imenovali smo ministra, čak smo evo vratili neke pozicije direktora biroa za zapošljavanje, izvršnog direktora financija u ŠPD-u itd. Da li biste na neki način pristali na redukciju kakva je predlagana u nadležnostima Doma naroda federalnog parlamenta? Mislim da je ovaj broj koji smo i ranije imali sa 58 izaslanika bio funkcionalniji nego ovo, međutim nekakvu ozbiljnu redukciju da bi Dom naroda izgubio svoju ulogu u ovom trenutku, jer ovdje postoje tri konstitutivna naroda, ovdje postoje ostali, međutim ovdje i dalje postoji jedna druga stvar kad su u pitanju izbori izaslanika u Dom naroda. Evo, nikad niko ne spominje izaslanike iz reda ostali. I ja sam dugo gore, međutim, samo par puta zaista bili su izaslanici. Ja znam da je to sloboda, da se svako izjasni onako kako se osjeća, međutim, bojim se da se nekad izjašnjavaju neki da od toga prave sebi biznis, sebi ili političkoj stranci. Kakav će biti vaš odnos prema parlamentarnoj većini u federaciji s obzirom da ste napustili HDZ, a delegat ste u Domu naroda? Pa u ovom trenutku ja ću sigurno podržavati ovu parlamentarnu većinu. Hrvatska demokratska zajednica je imala najveći broj glasova i sudjeluje u vlasti. S druge strane, tu je Hrvatska demokratska zajednica 1990. i ne vidim razloga. Izuzev ako zaista neke stvari budu isključivo političke koje bi se odnosile na neku od tih stranaka. Napravit ćemo kratku pauzu za marketing, onda ćemo se vratiti našem razgovoru.
Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Dobrodošli natrag. Gledate Intervju 1. Naš gost je delegat u Domu naroda federalnog parlamenta i predsjednik Hrvatskog demokratskog saveza Ivo Tadić. Gospodine Tadiću, rekli ste da je veliko nezadovoljstvo unutar HDZ-a Bosne i Hercegovine. U čemu se ono ogledalo prije nego ste odlučili formirati novi politički subjekt? Smatram da su neke, teško je unutar velikih političkih stranaka zadovoljiti sve prostore, sve pojedince i tako dalje. Međutim, smatram da jedna od velikih je grešaka što svaki puta prilikom samog sabora, prilikom izbora predsjednika, prvo se bira predsjednik. Po statutu prvo smo birali predsjednik i onda krećemo od temeljnih ogranaka preko općinski, županijski i onda nam se desi na vrhu ostane sve ovo što se dešavalo. Stoga smatram da je to bila jedna od greški. Teško je unutar cijele Bosne i Hercegovine, rekao sam zadovolj sve. Međutim, mi unutar Zeničko-Dobojske županije nezadovoljni smo, pogotovo mi sad koji pravimo novu političku stranku. Mi smo imali izborni rezultat. Mi do prije mog dolaska uvijek smo imali jednog, eventualno dva ministra. Jedan je bio iz reda Hrvatskog, jedna iz reda Srpskog naroda. Nakon toga smo dogovorili i svaki puta smo imali dva ministra iz reda Hrvatskog naroda. Zadnja dva mandata smo imali ministra gospodarstva i ministra financija. Imali smo izborni rezultat, tri zastupnika. Dobili smo određene direktorske pozicije i sve odlično, odnosno savršeno funkcioniralo. Međutim, sad je se desilo, kad je i zadnji put kad sam ja izašao iz stranke, po prvi puta smo preglasani, po prvi puta smo u Zenici preglasani, ta vlada je se na sreću raspala. Kod samog preglasavanja promijenjen je zakon o vladi. U tom zakonu vladi više nije stojao članak gdje su dva ministra iz reda Hrvatskog, dva ministra iz reda Srpskog naroda i to je zaista prelilo čašu. Postoji dio analitičara koji tvrde da je odluka lidera HDZ-a Dragana Čovića da na neki način uoči općih izbora podmladi liste izazvala nezadovoljstvo među vama iskusnim članovima HDZ-a. Da li vi imate slično mišljenje? Ja se ne bi baš s tim složio. Kaže, mislim da je problem, iako do ovog trenutka unutar Hrvatske demokratske zajednice nije se pojavio niko drugi, nijedan drugi lider i predsjednik Čović je bilo bi daleko mudrije da je se u tom trenutku, jer bi se smirila situacija daleko bolje na terenu. Svaki put kad bi se izabrao predsjednik, onda bi se vratilo dole. I evo ja ću navesti samo primjer unutar nas, Zeničko-Dobojske županije. Zaista za nevjerojatni podatak da nas skoro 50-60% nismo uopće mogli sudjelovati na unutarstranačkim izborima, gdje ste imali situaciju u Žepču ispred općinske organizacije gdje se stalo ispred i nije se dalo članovima Hrvatske demokratske zajednice ulaziti, a onda ti izbori nisu ni provedeni, samo su se dostavili spiskovi u središnicu na što smo mi upozoravali i na koncu se desilo sve to što je se desilo. Kad se to događalo? To se događalo prije godinu i pol dana kad smo imali unutarstranačke izbore. Godinu i pol dana vam je trebalo da reagirate. Ne, reagirali smo, prosite, mi smo reagirali i to je se prenijelo tad na formiranje same vlasti, upozoravali smo, pisali smo, međutim onda je to došlo do vrha kad smo mi odlučili da ćemo napustiti stranku. Dio političke javnosti, posebno u Hercegovini, najavljivao je da će do pluralizacije političke scene u Hrvata doći nakon što se riješi ovaj zahtjev sa izmjenama izbornog zakona. Zakon nije izmijenjen, ali je do kolebanja ipak došlo. I vi ste između ostalo govorili da ćete podržavati odluke HNS-a dok ne dođe do ove dvije suštinske promjene. U čemu vidite razloge da je ipak došlo do osipanja priličnog broja kadrova iz HDZ-a Bosne i Hercegovine? Pa evo, mislim da je se, evo, vidjeli ste ovaj slučaj u Žepču, međutim, velike su podjele unutar središnje Bosne, velike su podjele i u samom gradu Mostaru, otišlo je to i prema Širokom Brijegu, neki su ljudi jako dugo na svojim pozicijama i ja sam jedan od tih, ali je pogotovo problem načelnika općina.
Ja zaista smatram da bi trebalo ozbiljno razmišljati kad su u pitanju načelnici općine na sličan način kao što se ide sa predsjednicima i ne znam, da to budu dva, maksimalno tri mandata. Vi imate evo situaciju kod nas u Žepču 30 godina. 30 godina imate nakon prvi demokratski izbor, a nakon završetka Domovinskog rata dolazi osoba i stane na čelo i 30 godina. I svi problemi su i krenuli unutar Zemljičko-dobojske županije zbog te osobe. I svaki puta demokratski niste mogli djelovati unutar stranke da ne bi napravili općinsku organizaciju koja će kazati ne, želimo novog načelnika. I onda je se radilo ovako kako se radilo. Ali taj načelnik je 30 godina izlazio u izbornu utakmicu i dobijao podršku birača jer su direktno taj načelnik je bio jedini kandidat uvijek je bio jedini kandidat i sad će po prvi puta imati ozbiljnog kandidata unutar hrvatskog naroda i vidjet ćete kako će završiti. Kako ocjenjujete sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini s obzirom na vaše vojno iskustvo? Pa kad je u pitanju sigurnosna situacija, ne treba ništa novo kazati. Vidjeli ste, nažalost, cijeli svijet se užurbano naoružava. I situacija je zaista zabrinjavajuća. Evo vidjeli ste i unutar našeg okruženja ozbiljno se razmišlja vezano za služenje vojnog roka, dodatno obruku 2, 3 ili koliko mjeseci mladi i ovo je zaista zabrinjavajuće. Nema potrebe da naglašavamo, vidjeli smo sve od Ukrajine, Rusije do Gaze, međutim, kažem, sve države odvajaju strahovito puno novca za naoružanje i sukladno obavještnim podacima i svemu ostalom situacija nije dobra. S obzirom da znate u kakvom ambijentu funkcionira Bosna i Hercegovina, šta biste predložili da se radi u Bosni i Hercegovini kako eventualno ne bismo dočekali neko iznenađenje? Jako je teško. Prvo moramo ovu političku situaciju, moramo je stabilizirati i moramo ostvariti povjerenje unutar jedni drugi. Sva ova događanja i ovi odnosi sa susjednim državama, sa Republikom Hrvatskom, sa Srbijom, morali bi daleko, daleko i trebali bi biti daleko bolji. Ja se bojim, kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, svaka država, nažalost, svaka država kad se naoružava, ona radi na svojoj sigurnosti, da bi povećala stupanj sigurnosti. Mi ovdje dolazimo u jednu jako nezgodnu situaciju i ružno je što ću ovo kazati, da se u Bosni i Hercegovini naoružavamo, mi bi narušavali sigurnost. Mi bi narušavali sigurnost s obzirom na naše iskustvo koje smo imali prije tih 30 godina. Smijem li interpretirati tu vašu izjavu? Vi ste onda skloniji demilitarizaciji nego razvoju namjenske industrije. Da, bliži sam tome. Bliže sam tome jer smo vidjeli iz proteklog rata što je se sve došavalo u Bosni i Hercegovini i u slučaju bilo čega, ali evo ja želim vjerovati, ovdje je jedno jako loše iskustvo svih nas koji smo prošli domovinski rat i ja želim vjerovati da će ipak politika odraditi svoj dio posla. Ne mislim samo, mi nećemo moći gasiti sami požar ovdje ako se ovo prelije sa ovih drugih prostora o kojim smo pričali, međutim, evo vidjeli ste, cijela zapadna Europa je u jednoj ozbiljnoj situaciji, ozbiljno razmišljaju što bi se moglo desiti. U svojim javnim istupima, pregledao sam ih jedan broj, niste izbjegli da spomenete potrebu uspostavljanja dijaloga i traženja kompromisnih rješenja. Malo čas ste pomenuli termin povjerenje. Kako pojačati dijalog u situaciji kad evo unutar hrvatskog biračkog tijela imamo takav nesporazum? A da ne govorimo o nesporazumima nacionalnih političkih stranaka i... Pa smatram da je to u politici donekle i normalno. Uvijek smo imali različite političke stranke, evo susjedna država Hrvatska, vidjeli ste na koji način funkcionira Sabor, pripremaju se izbori, vidjeli ste, ne znam, evo juče izjave, najnovije izjave Trumpa i to je sve u politici dozvoljeno. Međutim, ovaj dio ovdje u Bosni i Hercegovini, kažem da mora biti jedno daleko veće povjerenje kad su u pitanju tri naroda, Bošnjaci, Hrvati, Srbi i ovaj dio gdje mi insistiramo već zadnjih 20 godina. Ja ne vidim tu, mislim da bi to dosta
kad je naša u pitanju politička scena i odnosi, da bi to, i, da bi to ublažilo sve ove odnose i riješili bi puno problema. Stekli bi povjerenje jedni prema drugim. Obavezno pitanje svim ljudima sa političke scene u ovom intervju je briga o jednoj od najranjivijih kategorija, a to su povratnici. Kako ocjenjujete situaciju s povratnicima u federaciji? Znamo da, recimo, pripadnici srpskog naroda na pojedinim dijelovima federacije još uvijek nisu stekli ni formalnu ravnopravnost sa ostala dva naroda. Kako biste ocijenili proces povratka i brigu o povratničkoj populaciji? Pa ne znam točno sad koliko, mislim da smo i ovaj puta u federalnom proračunu odvojili značajna sredstva kad je u pitanju povratak. Na isti način radimo to unutar naših kantona, županija, ali evo, kad je u pitanju taj povratak, on je, nažalost, najvećim dijelom završen. I teško je sad motivirati ljude, prošlo je od svega toga, evo, skoro 30 godina kad je u pitanju povratak, ali moramo tražiti načina kako i motivirati da se vrate. U Republici Srpskoj to nešto teže iže. Mi Hrvati smo imali jedan ozbiljan problem, veliki broj naših ljudi koji se pomire u tom trenutku prema Republici Hrvatskoj, danas su tamo i ostali ili su produžili prema Austriji, stigli do Njemačke i tako dalje. Ukazali ste na jedan problem, kako motivirati izbjeglice i prognane da se vrate, kako motivirati one koji su ipak se odvažili i vratili se da ostanu na teritoriji gdje su živjeli i prije 90-ih. Ovo je jedno kompleksno pitanje i mi evo danas imamo problem pored tih ljudi koji su stradali u Domovinskom ratu, evo imamo mlade, i kako zaustaviti odlazak. Kako zaustaviti odlazak svih ljudi koji nisu pomjereni sa svojih ognjišta. Međutim, ovo je jedan proces, očito da nedostaje jako puno novca, sredstava. Međutim, nije u pitanju samo više ni novac. Vi vidite, evo, u Americi, sa jednog dijela Amerike idu na drugi, ne vrate se, ili recimo iz jedne Njemačke koja je jako uređena. Dobro, ne govorimo o ekonomskim migracijama, ovdje govorimo o migracijama zbog nesigurnosti, zbog političkih pritisaka, lošeg političkog ambijenta. Ali evo, ja ipak smatram, kad je u pitanju općenito sigurnost ovdje u Bosni i Hercegovini, s obzirom na sve što je se događalo, mislim da je ona zadovoljavajuća. Je li HDZ Bosni i Hercegovini, čiji ste član bili do prošle godine, zapostavio Hrvate u srednjoj Bosni i Posavini? Kad su u pitanju, evo, imam jako puno prijatelja dole u Posavini i s jedne strane, ja ću vam navesti samo jedan primjer. Posavina je na zadnjim izborima, čim se ima negdje oko 7600 glasova. Mi u Zeničko-dobojskoj županiji imamo 12000 glasova. I u tom dijelu, recimo HDZ, Posavina je daleko, daleko bolje prolazi svih ovih godina, za razliku od nas. Mi svo vrijeme smo imali u ministra u vladi federacije, ja sam bio izaslanik i to je se sve svodilo otprilike na taj dio. Dok je, evo, i sad je sličan način, on je zastupnik u jednom domu, ja sam u drugom, i to je sve unutar Federacije Bosne i Hercegovine. Na drugoj strani imate jednu Posavinu koja ima gore u Domu naroda 2, u Zaštičkom domu 2, ušao je sa kompenzacijske liste, imate u državnom parlamentu, imate direktorski pozicija 6-7 ili ne znam, evo, navio sam samo neke od primjera. Ali ne krivim ja tu gospodina Čovića, to je više krivo Žepče i način, jer se nikad ništa nije tražilo. Mi smo u ovom trenutku zadovoljni sa načinom na koji način funkcioniramo u Zenici i tu pokušajemo neke naše kadrove i dobiti pozicije. Formiranjem federacije neki od kantona dobili su specijalni status. Hoćete li insistirati na tome da eventualno Travnik, pa možda i neki drugi dijelovi ponovo budu u takvom aranžmanu? Ne, mi smo, kad je u pitanju naš prostor, mi smo ovdje imali jednu specifičnu situaciju sa općinom Žepče. Sa općinom Žepče imali smo tu supervizora i to je trajalo dok je došlo do povratka i svega ostalog. To je bio jedan naš poseban status. Međutim, danas i u ovom trenutku smatram da je ovo korektno. S obzirom na našu brojnost i sve ostalo.
Kako biste u ovom trenutku ocijenili funkcionalnost vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu? Pa zaista mi imamo danas parlamentarnu većinu koju od 22-23 zastupnika i za razliku od bivše vlade koja je isto tako imala 22-23 ruke, raspala se za 10 mjeseci. I svi njihovi su sukobi počimali od raspodjele sredstava i raspodjele pozicija. Mi zaista, evo, već ovo traje koliko, četvrti, peti mjesec, ni u jednom trenutku nije se desila ni jedna točka dnevnog reda da su bila podijeljena mišljenja. Svaki puta smo sve usuglasili i ja sam duboko uvjeren da će ova vlada ostati do kraja ovoga mandata. Rekli ste da je u prethodnoj skupštinskoj većini u Zeničko-Dobojskom kantonu koju su činili Trojka i HDZ, citiram vas, HDZ srušio sam sebe. Kako? Srušio je sam sebe s obzirom, evo, na način kad je srušena, kad je pala ta vlada, više niko sa Hrvatskom demokratskom zajednicom nije htio od nove parlamentarne većine. Imali su dvije ruke jer više niko s njima nije htio. Ključni problem za koji ja smatram gdje je HDZ napravio najveću grešku je bilo kod izmjene izbornog zakona u tom trenutku kad su brisala iz zakona o vladi dva ministra iz reda hrvatskog, dva ministra iz reda srpskog naroda. Ja sam predlagao da u tom trenutku izađemo iz parlamentarne većine i da povučemo naša dva ministra. Međutim, ne, njima je bio nešto drugo cilj i zato su završili tako kako su završili. Politički protivnici vam stavljaju na teret gubitak uticaja Hrvata u izvršnoj vlasti Zeničko-Dobojskog kantona, jer su u bivšoj vlasti bila tri Hrvata, a u aktuelnoj u kojoj vi participirate imate samo jednog. Da. E to je ovo o čemu sam ja govorio. To je taj dio, mi smo, znači, vlada Zeničko-Dobojske županije u tom trenutku nezakonito formirana. U Ustavu je stojala i u zakonu vladi dva iz reda hrvatskog naroda, a imenova su tri ministra iz reda hrvatskog naroda. Treći ministar je došao iz bošnjačke političke stranke i mi smo znali da je sljedeći potez izmjena zakona o vladi i to je se desilo. I u tom trenutku da smo mi izgubili nešto, da, mi smo dobili samo jedno ministarstvo i predstavnici srpskog naroda, srpskih političkih stranaka su dobili jednog ministra, ali smo za razliku u trenutku kad smo imali tri zastupnika, danas sa jednim zastupnikom vratili poziciju biroa za zapošljavanje, vratili poziciju izvršnog direktora za financije u ŠPD-u. I plus veliki broj upravnih odbora gdje smo postigli politički dogovor. Jedno lično pitanje. Prije godinu dana dobili ste prijetnje smrću. Zašto? Ma, znate, danas ovi portali i sve ostalo. Evo, na sreću, to je sve. Koliko znam, dobio sam nedavno, su me izvijestili da je taj gospodin uvjetno kažnjen i na jednom portalu je rekao, ne znam iz kojih razloga, da će uputiti metak Čoviću, Dodiku i Vitadiću. Ja nisam, mislim da se radi osobi iz Konjica. Dobili ste informaciju od MUP-a da je počinilac pronađen i kažnjen. Da. 2011. ispod vašeg automobila eksplodirala bomba. Da. Imate li informacije šta je sa istragom? 2011. kad je u pitanju ta istraga, to je bio teroristički čin i u tom trenutku su te osobe koje su počinile to djelo su osuđene na 16,5 godina zatvora i te osobe su odležale zatvor. Evo, kad ste spomenuli taj dio i taj teroristički čin, i to je bio razlog zašto je bačen eksploziv. Na mene bio strašan pritisak u tom trenutku, jer je i tad bilo nezadovoljstvo unutar Zeničko-Dobojske županije sa općinom Žepče i bio je pritisak na mene da podržim Živka Budimira, u to vrijeme predsjednika federacije. Znate da je hvala šesta ruka, međutim, zaista mi nije padalo na pamet da izađem iz Hrvatske demokratske zajednice, da se proglasim neovisnim, ali evo, na koncu sam ipak to morao napraviti. Da, spominjali ste te neke situacije iz bliže povijesti. Počeli smo razgovor o novoformiranoj stranci, pa da time i završimo. U obrazloženju vašeg odlaska iz HDZ-a naveli ste da je najveći problem što je u Žepču načelnik općine već 30 godina Mato Zovko. Ima li u borbi za vlast u Žepču i ličnih motiva? Ne, nema uopće osobnih motiva. Isključivo je to, evo, neki čak spominju da ja imam
cilj ili tako nešto, znači ja se sigurno neću kandidirati, naš je cilj je da dovedemo mlađu osobu i po prvi puta da ponudimo građanima, evo, nađite mi u Bosni i Hercegovini gdje imate načelnika 30 godina. I to je ono o čemu smo razgovarali i mislim da je druga stvar što ne postoji nikakvo uvažavanje. Mi u Žepču živimo u jednoj totalnoj medijskoj blokadi. Ja sam, evo, zastupnik, ja 10-12 godina nisam bio, mi imamo samo lokalni radio. Mi smo imali lokalnu televiziju prije 20 godina. Danas nemamo nikakvog medija, općinsko vijeće završi tako kako završi, načelnik da izjavu i nemate nijedne informacije. I to je zaista jedna situacija koja se mora promijeniti. I to su zaista ključni razlozi. Da li imate komunikaciju sa načelnikom općine? Ne. Ta komunikacija je bila do prije godinu i pol dana, do zadnjih općih izbora, međutim ta komunikacija je uvijek bila toliko loša, ja ako vam kažem primjer, evo, da mi, evo, malo prije ste spominjali izbjeglice, raseljene, evo, pred kraj godine osiguramo određena sredstva na prostore gdje su ljudi vratili se, gdje su izbjeglice i treba vam samo suglasnost načelnika da se da 50 i 100 tisuća maraka, ne možete dobiti potpisa općinskog načelnika. Nije malo čudno? Teško mi je iz ove pozicije odgovoriti na vaše pitanje. Još jedna stvar vezana za funkcioniranje stranke. Da li postoji saradnja na lokalnom nivou sa još nekim mjestima za koje znamo da su se neki članovi HDZ-a povukli i odlučili krenuti vlastitim političkim putem? Pa, smatrate unutar Zeničko-dobojske županije? Da, naša suradnja, imamo HDZ 90-ku u Zenici i Usori. Suradnja je odlična, oni su bili, imamo HSP na Usori i to su otprilike političke stranke koje su djelovale. I one su danas s nama i zapravo naša suradnja je bila i dok sam ja bio u Hrvatskoj demokratskoj, mi smo imali odličnu suradnju i svaki puta su oni davali nama potporu na općim izborima. Hvala vam što ste bili gost intervjua 1. Hvala i vama. Poštovani gledatelji televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 bio je delegat u Domu naroda federalnog parlamenta i predsjednik Hrvatskog demokratskog saveza Ivo Tadić.